Toyota Corolla Cross je SUV izvedenica od najprodavanijih modela na svijetu, Toyota Corolla. To je SUV koji je imao sve što od jedne Toyote očekujete, no jednu stvar su mu ipak zamjerali, a to je dizajn. Stoga su je Japanci prošle godine odlučili malo ušminkati, a sada su otišli i korak dalje. Tako nam Corolla Cross dolazi u ovoj krasnoj sportskoj izvedbi koja nosi naziv GR, odnosno Gazoo Racing. Gazoo Racing je Toyotin odjel zadužen za njihove trkače automobile, a ta je filozofija prenesena i ovdje, pa tako imamo puno agresivniju prednju masku. S boka imamo ovu prekrasnu crveno-crnu kombinaciju i ove 19-inčne alu felge koji su mu baš lijepo sjele. Toliko su dobre da sam skoro pao na stražnicu. Pogledajte samo ove linije koje se prelamaju ovdje na vratima. Ko kaže da su Japanci samo dobri inženjeri koji ne mare za dizajn? Ovdje straga imamo možda i najmanje promjena, pa ćemo odmah prijeći na prtljažnik, koji je ostao isti, što znači da Corolla Cross u ovoj GR opremi nije izgubila na praktičnosti. Tako ovdje imamo 420 litara prostora i ovu gumiranu podnicu za prljave stvari. Nađite to u drugim sportskim modelima. Ovdje straga imamo ovoliko mjesta, 4 držača za čaše, 2 USB-C punjača i 2 izofiksa za dječje sjedalice. Inače, GR nam nije donio promjene samo izvana, nego i iznutra, no za to ću se morati premisliti naprijed. Ovdje se uvijek bolje osjećam. Dakle, imamo sportski volan sa GR oznakama, ali moj osobni favorit je ovaj koji se nalazi ispod mene. A to su ova sportska sjedala koja su od umjetne kože. Izgledaju spektakularno, a tako vas i drže. I imaju funkciju grijanja. Od ostalih zanimljivosti imamo ovaj veliki vozačev ekran i još veći glavni ekran koji ima navigaciju i sve ostale tehnikalije modernog doba. I da, skoro sam zaboravio. GR oprema dolazi s ovim JBL zvučnicima za još bolji doživljaj svega. Toyota Corolla Cross dolazi u dvije hibridne verzije. 1.8 benzincem sa 140 konja i 2.0 također benzincem sa 180 konja. A pošto je naša Corolla u ovoj sportskoj GR opremi, red je da ima i jači motor. Riječ je o poznatim Toyotinim motorima koji se sami pune tijekom vožnje, a koji obećavaju i nisku potrošnju. Tako i ovaj naš u gradu vozio uglavnom na struju, pa je prosječna potrošnja negdje oko 6 litara. Mnogi će sada reći da on nudi bolji izgled i bolji osjećaj unutra, no nudi li i bolji osjećaj na cesti? Odgovor je da, jer ova GR verzija dolazi s dodatnom Sport Mode Drive funkcijom, odnosno sportskim načinom vožnje, pa ćemo ga prebaciti u taj. Da, auto postaje ljući i nervozniji poput moje žene kad zaboravim nešto što mi je rekla. Volan je puno direktniji, ovis je nešto tvrđi, a i odaziv na gas je puno bolji. GR paket nije samo šminka, on donosi promjene i po pitanju vožnje, pa je tako cijeli auto za 10 mm spušteniji od obične verzije. Toyota Corolla Cross GR je auto koji će u tišini obavljati vaše svakodnevne zadatke, a kada ga želite malo protegnuti, on može biti i zabavan. U SUV okvirima, naravno.